Martina, dobro nam došli na Stiluetu. Koja je vaša uloga u projektu Novi početak? Pa evo, moja uloga u projektu Novi početak je da sam, osim što sam nutricionista, tu sam i kao pomoć i podrška i osoba koja će biti tu uz naše dvije kandidatkinje od 0 do 24, jer znam da će biti jako puno upita, nejasnoća, nedoumica, posebno kad je naravno korijenita promjena prehrambenih navika u pitanju. Koliko je biti bitna uloga nutricionističkog savjetovanja prilikom promjene i težina, ali naravno i cjelokupnog životnog stila? Pa, istakla bi da je jako bitna nutricionistička potpora, jer kad je u pitanju povećana tjelesna težina, uvijek su tu promjene u prehrambenim navikama najkritičnije, jer je hrana nešto što nam čini zadovoljstvo, hrana nam je utjeha, hrana nas prati kroz cijeli dan. A ja vjerujem da povećana tjelesna težina ne bi bilo tu da se znamo zapravo pravilno hraniti, i to je uvijek onaj srž problema, da se naučimo ponovno kako se hraniti, kako konzumirati obroke, koje namirnice, pa mislim da će tu curama jako dobro doći jedna nova edukacija. Imate li osjećaj da se ipak u zadnje vrijeme podiže svijest po pitanju prehrane? Pa podiže se dosta, zato jer mislim da su ljudi postali zaista svjesni da smo jedna od najpretilijih nacija, pa čak i u svijetu, što je dosta za nas poražavajući podatak, i vidim da je sve više i upita od ljudi, znači kako sam sebi pomoći, kako doskočiti problemu, kako riješiti možda problem u korijenu, kako se ne bi razvile nekakve druge kronične nezarazne bolesti, i mislim da pomalo postajemo svjesni tome. Doista jedno slojevito i pitanje, imali bi puno toga pričati o tome. Evo, osim promjena kojim će svjedočiti kandidatkinje, što sve ovim projektom želite osvijestiti i na koji način pomoći? Pa upravo to, evo, želimo osvijestiti da smo zaista jedna od pretilijih nacija u svijetu, i prvenstveno se to odnosi na djecu. U Hrvatskoj naravno imamo svako 4. dijete koje je pretilo, i želimo osvijestiti još više taj gorući problem, jer, kako sam i rekla malo prije, najvažnije je ono sasjeći problem u korijenu, ne dozvoliti da nastanu puno teži problemi, naravno zdravstveni, onda su tu naravno i obiteljski, i evo što su naše kandidatkinje i neke tužne priče već prošle, pa ajmo to zaustaviti odmah na početku. Evo, hvala vam Martina i sretnoj projekciji u daljem radu. Hvala vama.